Danas sam imala situaciju gdje me jedna gospođa ovdje u Hrvatskoj sam na moru i ona me zaustavila i rekla meni: Andreja, ja vas znam s medija, puno pričate o autizmu i puno pričate o djeci s poteškoćama u razvoju i roditeljima, ali što je to zapravo autizam i kako on izgleda, šta ta djeca, dokle ona mogu ići, kako oni funkcioniraju? Jedno, jako zgodno pitanje i vrlo često zaboravimo i na to da ljudi oko nas, posebno ljudi koji nemaju izravni doticaj s autizmom, da zaista ne znaju. Ja se sjećam nedavno u Londonu kad sam bila s prijateljicom vani, ona pozvala drugu prijateljicu i znači i moja prijateljica i ta druga prijateljica, njezina prijateljica, oboje su me pitale: Andreja, ali kako taj autizam izgleda i kako se ponašati, obratiti djeci ili osobama iz spektra autizma. Ljudi ne znaju i ne samo da je potrebna edukacija roditeljima koji se nađu u toj situaciji i članovima obitelji, potrebna je edukacija apsolutno svima, znači roditeljima djece bez poteškoća u razvoju, znači svakoj osobi, jer nikad ne znate kada ćete naići na nekog iz spektra autizma i kako se ponašati. I ne samo to, i kako će vaše ponašanje ili vaša reakcija možda utjecati na tu osobu, ali isto tako i na porodicu. No vratimo se mi na to što je to i kako to izgleda autizam. Kako sam ja to u kratkim crtama objasnila, ja sam rekla ovako: prvo, na izgled na van vi ne možete prepoznati autizam. Znači djeca iz spektra autizma, osobe iz spektra autizma na vanka izgledaju sasvim normalno kao i djeca bez poteškoća u razvoju ili osobe bez poteškoća u razvoju. Ono što je vrlo važno imati na umu da djeca iz spektra autizma, osobe iz spektra autizma došla su na ovaj svijet da žive ljubav, da budu voljena i da daju ljubav. Znači da daju i da primaju ljubav i poštovanje, respekt i da ostvare svoj puni potencijal u edukaciji, u razvoju svih vještina. Znači isto kao što kod osoba bez poteškoća u razvoju mi ne znamo dokle ide njihov rast, razvoj, tako ne znamo i kod djece s poteškoćama u razvoju, djeci spektra autizma, ali treba im dati šansu, treba ih prihvatiti takve kakvi jesu, bez da ih očajnički pokušavamo mijenjati. Treba im dati šansu, treba ih voljeti bez osude i isto tako dati im prilike da vole nas i da se povezuju s nama, da se konektiraju s nama što je više moguće, jer oni to žele, oni su došli na ovaj svijet da ostvare to, da žive ljubav, da daju ljubav, da ostvare konekcije s drugima i da budu konektirani s drugima. Imate li bilo kojih komentara ili pitanja, slobodno mi pišite u komentaru ovog videa, isto tako možete mi uvijek pisati u DM.